God damn, I'm glad y'all set it off. Used to be hard, now you just wet and soft. Bird, you was down with the AK. And now I see you on a video with Michelet, looking like straight bozos. I saw it coming, that's why I went solo. And kept on stomping. While y'all motherfuckers move straight out of Compton. Living with the whites, one big house, and not another nigga in sight. I started off with too much cargo, dropped four niggas, now I'm making all the dough. White man. Holiday fun. Okay, so guys, you are guys seven, right? Yes. So I'll give you three set of keys. And we just can how to buy the weed? I'm telling you. But guys, take care. You don't fight. No. Because if you fight with these guys, they are very bad. Throw it back. The chief. Idemo, brate, da idemo na bowl party, bol te vera. Kao još je. Ovdje je paljeta. Vece. Dost dobar. Pogodite ko tu spava. Heroes, weed, weed, dear weed. Evo to ti, brate. Evo ga weed. A mi smo... Sa ovak ti pišu. Gdje smo mi? Mi smo brate, brati. Svi na mene, svi na mene. Da li ćemo slovo? Pa, šta?
Ljudi su klimavi klinci. Svi, svako posebno. Babi! Lagi, on se stavio po radu. Smije se. Ovaj lik izgleda ko Krimas. Svi izgleda ko Krimas tu. Kola voda. Prvo su neko otvoriti komu dao. Isus. On ti je kriv, jo. A znaš ga, ko ga je stavio tamo i zašto? Ja sam mi stavio svima rekao da je tamo. Ti sam pali tušu svoju. E, stavio. Paljač, paljač. Živ, aj ruke, da mogu ja ovo će. Da se ruke gore, ozbilj. Sad kad uleti brat Bogu, ili? Aj. To. Zaključaj ta vrata, glupo. Ne znam se da se zaključao. Propada, mati ruke. Pa ti krala. Ja radio. Pogledam pokidali. Ja radio. Jebate. E, mogu je. To je. Vruče ko smo da. A, bajmo. Još jedan, još jedan. Još jedan. Ne. Vrlo mi kako kape. Teško, teško sprnjeno na to. Lik ti pomoći. Kako je gore, tak brzo, a dolje tak sporo. Zato što tripaš. Tripaš, ajče. Ovo je. Ono, upasno. Gde glupo najbolo? Sjedi, brate. Pivo. Pivo 4. Pivo i po. Ima još 10 lira. Pivo 4, 4. O! Ima. Idemo na. E, demonstracija joge. Aj, lezi. Lezi, brate. Tu, vidi, tu. Tu ti se ne staviš tu, pa ti će na drugu stranu staviš. Ne vidim prst. Prst sraja. Ja što ti kamen? Kamen je, šta je ovo kamen? A ovo, ubiti. Brate, stvarno. Nemoj da se neke pjesme počnu puštati na zvuč. Vitaš gadije. Gdje ruže? Mamo, ne spavali su na njima. Jako se smrzava. Lice u lice. Lige, oblači patike prvo. Kada izvučeš bekovima, uvijek možemo to isfurat. Usuni ga. Ne, mi gažem da sam ja gdje Ne, ne, kozice. Ja to nisam imao, brate.
sadnice. Šta smo mi sad napravili? Klasična ulica Mađarsko. Pa da, vidi vidi sad koliko ima. Lec, hoće ti ovo mama gledat ovaj video? Tvoja mama? Ovo, ona već gledala. Ona navija. Jako me. Odane. Odane. Brate, nisam, evo, pa evo, vidjet ću. Ajmo ga njega, da si sviđa. Zvuta, Marosi. Ja, jako me. Ja. Sve me. Sve me. Zvonit će se. Lik je rekao moj. Ne, ne, ovo je. Lik viče, brate. Brate, ja pobolim. Lik me ovako uvjeti, ovako tu. Jasti, jasti. Do sinuse ovako. Jasti, jasti. Lik opet niš ovako. Tamo zadnje. A? Ma hala haza la vala. Make a Chinese. Go, capture. Capture boy. We'll be setting up. Yes. You're more funny. Oh! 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 Tripaloski, tripa tripaloski, tripaloski, tripa tripaloski, Харбас кроссовки, Адидас кроссовки, тripaloski, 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 Харбас кроссовки, Адидас кроссовки, тripaloski, тripа тripaloski, нашта нашта лоб. Болдер за плюга, брате, вот твоё. Pičke plesu oko šipke do talije šou. Žene lome doce, penju se na sol. Osobe se vade, panura nema nigdi. Nikad ne rane vare, ora se rano digni. Svi se bespe zaju, svi u ritmu skaču. Svi su došli na šak, ostaviti plaću. Ne može... Heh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